20 predstavnika udruga s područja Zagrebačke županije sudjelovalo je na radionici pod nazivom Od ideje do projektnog prijedloga. Cilj radionice je pružiti osnovna znanja i vještine u području pisanja projektnih prijedloga. Natječaja ima dosta otvorenih, veći je problem što udruge nemaju dovoljno znanja i iskustva se na njih javljati i aplicirati. Zato baš i mi organiziramo ove radionice sad već 4. godinu kontinuirano, kako bismo udruge pripremili da se sa manje poteškoća mogu prijaviti na natječaje. Ovakve radionice namijenjene su osobama koje nemaju iskustva u pisanju projektnih prijedloga, a htjele bi pronaći donatora ili povući sredstva iz predpristupnih fondova Europske unije. Naravno da najviše ljude sada zanimaju europski fondovi, predpristupni fondovi, tako da smo se dotaknuli te teme i govorili o tome kako treba jedan projektni prijedlog izgledati, kako se treba raspitivati o natječaju, kako prilagoditi natječaj onome s čim se udruga bavi, i udruge su pokazale veliki interes za ovakav način rada. Sljedeća radionica bavit će se suvremenim tehnologijama u radu udruga, a održat će se 22. listopada. Projekcijom filmova iz ovogodišnje produkcije Fotokino Video Klub Zaprešić proslavio je svoj 16. rođendan. Pa svrha i cilj ovogodišnjih projekcija je naravno da djeca koja su radila te filmove dođu u priliku da to prikažu svojim roditeljima, bakama, susjedima itd. A i slučajni namjernici ako svrate da vide zapravo što to mi radimo. Osim 20 filmova domaćina, prikazano je 13 filmova gostiju iz filmskog kreativnog studija Vanima iz Varaždina. Pa ja moram priznati da nisam mislila da budem s takvom lakoćom odgledala cijelu produkciju, ali stvarno moram priznati da sve u svemu sve štima, tako da jako mi se sviđa. Varaždinci su bili domaćini ovogodišnje 49. revije Hrvatskog filmskog i videostvaralaštva djece, na kojem su Zaprešićani osvojili 8 nagrada. Pa kad bismo htjeli tjerat mak na konac, onda bismo mogli reći da je moglo biti bolje. Iako iz pozicije možda nekih drugih klubova u Hrvatskoj, ovo što ja sad pričam je svetogrđe. Dakle, dobili smo 6 drugih mjesta, što će reći, nama je recimo malo simptomatično da baš mi jedno prvo nismo dobili, ali kad zbrojimo da smo ukupno dobili 8 nagrada i da smo imali u konkurenciji 18 filmova, to su stvarno fascinantni podaci. U ovih 16 godina ukupno je snimljeno 258 filmova u ukupnom trajanju od 15 sati. Uz 81 priznanje osvojeno je 89 prvih mjesta, a koje su želje za ovu godinu, upitali smo predsjednika Miroslava Klarića. Kakva su vremena, želimo si puno peneske, bi rekli tu po domaće. Naime, trudimo se još uvijek program držati na visokom nivou i produkcija nam je još uvijek visoka, očito i kvaliteta, što je pokazala i ova revija prošli tjedan. Nadam se da ćemo izdržati, nadam se da ćemo to moći sve skupa i financijski pratiti. Ribiči iz čak 9 zemalja okupili su se u Zaprešiću radi priče o kapitalcima u jezeru Zajarki. Tijekom ove godine ribolovno društvo prodalo je oko 1200 dnevnih karata, a do kraja godine očekuju dostići brojku od 2000. Interes stranaca za naše jezero svake godine raste, što potvrđuju i ove brojke. Pa nije ovo samo bitno za naše ribolovno društvo, kako se zove, i grad Zaprešić, to je bitno za cijelu Hrvatsku. Ja sam htio dokazati s time da nije samo turizam na moru, nego da je turizam na kopnu. Znači, mi smo prepoznali taj ribolovni turizam prije jedno 12 godina, s tim smo počeli, kako se zove, i s godinama smo nabavili oko 12 tona kapitalne ribe. I to nam se, znači, danas sve i pokazalo, i pokazatelj su nam ti stranci koji dolaze na naše vode, znači, loviti ribu. Kod nas je ribolov strogo u lovi i pusti, znači, mora uloviti ribu. Znači, trebaju poslikat, trebaju sa antistikom one sve ranice po njoj premazat i natrag neozlijeđenu pustiti u vodu. Gosti iz Austrije iznimno su zadovoljni veličinom ribe koju ovdje imaju prilike uloviti. Najveći šaran kojeg su ulovili imao je 25 kg i 200 grama. Planiraju ostati do srijede te se nadaju još boljem ulovu. I have a Croatian friend, yeah, and he told me about this lake, yeah. And normally I'm fishing with a boat to rowing out in all of Europe, but this is a casting water, it's something different, yeah, and it's very interesting. And there are a lot of big fish.
Tijekom dana Jelačića od 13. do 16. listopada održat će se kup u trajanju od 72 sata, na kojem će ponovno sudjelovati i strani natjecatelji. Generali osiguranje otvorilo je prvu poslovnicu u Zaprešiću. Uz prisutnost gradskih čelnika te načelnika okolnih općina, gradonačelnik Zaprešića Željko Turk proglasio je poslovnicu otvorenom. Kad riječ o osiguranju, Hrvatska još uvijek nije u prosjeku Europe, posebice ono čitao je paleti osiguranja, tu ne mislim na prije svega na auto osiguranje, nego životno osiguranje, imovine, osiguranje od elementarnih nepogoda. Dakle, područje Hrvatske, a posebice područje Zaprešića, dobro je i potencijalno tržište. Dolaze ove kuće zapravo je znak da jača konkurencija. Što je konkurencija jača, to je usluga u osiguranju bolja i kvalitetnija, odnosno jeftinija, što je svakako pozitivno za građane koji tu uslugu koriste. Iako u Zaprešiću ima puno osiguravajućih kuća, u Generaliju se nadaju kako će pružiti bolju i kvalitetniju uslugu te uštediti građanima novac. U svakom slučaju mi smo iskusni, ja sam u Zaprešić doveo najbolju ekipu, stvarno najbolju ekipu, ne samo Zagreba nego čitave regije Hrvatske, tako da smo sigurni da će polučiti rezultate i da će ljudi biti zadovoljni. Ove godine, nažalost, nećemo još zapošljavati nove, međutim druge godine krenut ćemo sa zapošljavanjem novih ljudi koji će željeti raditi osiguranje, imat će šansu učiti raditi i zaslužiti novac. Koliko je otvorenje ove poslovnice važno, svjedoči činjenica da je na otvorenje došao i predsjednik uprave Generali osiguranja. Svejedno, osiguranje je jedna usluga koja je potrebna svima i prvenstveno zbog auta, ali i ostalo. Najbolje je imati vaš savjetnik od povjerenja, najbliže vašem domu i to je na način koji mi želimo pružati najbolje usluge, kao i u drugim dijelovima Hrvatske i u Zaprešiću. Početkom listopada započeli su radovi u ulici Ivana Mažuranića, koja se pretvara u slijepu ulicu. Radovi se izvode u svrhu smanjenja prometa u ulici i bolje organizacije gradske četvrti, u kojoj su obližnje ulice slijepe imaju funkciju pristupnih ulica obiteljskih kuća. Zatvaranjem ulice Ivana Mažuranića smanjit će se broj presjecanja prometnih tokova kod visoke škole i omogućiti kvalitetnija organizacija parkirališnog prostora. Forum žena SDP-a Zaprešić tijekom mjeseca listopada organizira za žene od 40. do 49. godine života besplatna mamografska snimanja. U mjesecu posvećenom borbi protiv raka dojke, Forum žena SDP-a također organizira edukativnu tribinu "Ne može se zdravlje dati, već ga treba očuvati", koja će se održati u petak 7. listopada u 18.30 u Gradskoj vijećnici. Gosti tribine bit će dr. Željko Herceg iz Instituta za tumore i doktorica Ilona Sušec iz Poliklinike Eljuga za ginekologiju i bolesti dojke. Lokacije i raspored besplatnog pokretnog mamografa možete pronaći na Facebook profilu Socijaldemokratskog foruma žena SDP-a Zaprešić.